Dobrodošli u još jedno druženje s Mednom simfonijom. Kada zakoračite na pčelinjak kojim se širi miris pehara i kad vidite ovakvu radnu atmosferu, znate da je priroda u punom zamahu. A onda, kada otvorite košnicu i dočeka vas ovolika snaga pčela na 2 nastavka, dileme nema. Vrijeme je za građevnjak. Kao građevnjak ja koristim okvir iz polunastavka koji su pčele izgradile prošle godine u Medištu. Kao što vidite, sve su to pravilne radilačke ćelije. Iako većina pčelara, mojih kolega, koristi prazan LR okvir, meni je draži okvir iz polunastavka, a više je razloga za to. Ovaj gornji dio pčele brzo napune nektarom i poklope. To je ona rijetka prilika da probate čisti voćni med, koji inače ostavljamo društvima za razvoj i nikad ga ne vrcamo, bar ne kod nas na pčelama. Na donjoj strani ovog okvira pčele zbog slobodnog prostora gradi trutovske ćelije, koje matica obično odmah zaliježi. To možemo vidjeti i na ovom okviru. Naš zadatak je da sačekamo trenutak kada će to leglo da bude poklopljeno. Tada ga izrezujemo i na taj način potpuno prirodno, fizički odstranjujemo varovu iz košnice. Nakon toga građevnjak vraćamo na svoje mjesto i tako pokrećemo ciklus ponovna gradnja, zalijeganje i opet naše izrezivanje. Osim borbe protiv varoje, građevnjak nam služi i za selekciju trutova na našem pčelinjaku. Kod onih zajednica čijim sam maticama izuzetno zadovoljna, trutovsko leglo ne izrezujem. Naprotiv, puštam te trutove da se izlegu kako bi nam služili za daljnju kvalitetnu oplodnju mladih matica. Ima još jedna velika prednost građevnjaka koju sam primijetila. Otkako koristim građevnjak, pčele mnogo pravilnije izgrađuju statne osnove na LR ramovima. A ako građevnjak ubacim na vrijeme, one svoju potrebu za gradnjom trutovskog sača usmjere upravo na njega. Pogledajte samo kako ovo lijepo izgleda. Sami radilačke ćelije. Pčelarstvo je stalno učenje i prilagođavanje, a građevnjak je jedan od onih alata koji nam taj posao čine lakšim i prirodnijim. Do nekog novog videa želim vam lijep pozdrav i Medno.